Splitsko-makarski nadbiskup Marin Barišić predvodio u subotu 7. travnja u crkvi Gospod zdravlja u Splitu euharistijsko slavlje, te je tom prigodom podijelio sakramente kršćanske inicijacije 36 odraslih vjernika. Pozdravivši sve nazočne, župnik fra Ante Udovičić je naglasio da su se katekumeni više mjeseci pripremali za ovaj dan, kada će primiti sakramente kršćanske inicijacije, krštenje, prva pričest i potvrda, s kojima ulaze u zajedništvo s Katoličkom crkvom, zaručnicom Kristovom, a time postaju udovi jednoga od tajstvenoga tijela kojemu je glava Krist. U propovjedi je nadbiskup Barišić govorio o značenju sakramenata kršćanske inicijacije za život vjernika, te o vjeri, milosnome daru Božjem koji nas poziva na svjedočenje. Zašto ste vi danas ovdje? Zašto želite primiti sakramenat krštenja, pričesti i sakramenat potvrde? Odgovora ima puno. I svatko bi dao svoj odgovor. Zato što nisam kršten. Zato što mi je to rekao ovaj i onaj. Zato jer trebam vjenčat se, trebam oženiti se. Ma trebam ispuniti, nisam primila taj sakramenat, a želim. I puno argumenata s vaše strane svatko bi mogao, kažem, navesti. Ja ću vam reći otvoreno, kao što rekoše Ivan i Petar otvoreno u Jeruzalemu onima koji su ih htjeli zaustaviti da ne spominju ovo ime. Nisu to pravi razlozi. Jesu, ali nije pravi razlog. Koji je to pravi razlog? On ga je sam dao. On reče, kad budem uzdignut, sve ću privući k sebi. Sakramentima kršćanske inicijacije, to jest krštenjem, potvrdom i euharistijom, postavljaju se temelji cjelokupnog kršćanskog života. Pošto su vjernici krštenjem rođeni na novi život, utvrđeni su u njemu po sakramentu potvrde i primaju u euharistiji kruh vječnoga života. Tako po sakramentima kršćanske inicijacije primaju sve više bogatstva božanskog života i napreduju prema savršenstvu ljubavi. U tom je suriječju nadbiskup Barišić naglasio kako smo krštenjem su ukopani i su uskrsnili s Isusom Kristom na novo života, te da je povezanost kršćana s Kristom trajna povezanost koju treba gajiti i razvijati. Imam 50 godina, iduće godine ću navršiti i primila sam sakrament krizme jer mi je on nedostajao. Motiv je bilo jedno kumstvo do kojeg mi je veoma stalo, ali u stvari je najveći motiv ta veza sa Bogom i sa Isusom koju sam osjećala duboko u svom srcu, ali je ona sad u stvari se uobličila na ovaj način i to je samo poticaj za dalje. 44 godine primio sam sve sakramente, znači od krštenja do potvrde. Zašto sada sam osjetio potrebu, sada sam osjetio želju. I što vam to sada znači? Puno. Meni to znači puno. Osjećam se bolji čovjek, osjećam se pametniji čovjek, puno mi znači. Odlučila sam se zato što sam htjela biti što bliže Bogu. Dugo sam to odgađala i evo, krenilo je tako ove godine. Inače imam 52 godine i primila sam potvrdu i pričest. Uzbuđeno, prekrasno, a ujedno i smireno. Tako da, eto ga, puna sam emocija i stvarno predivan osjećaj. Pa imam 32 godine, primio sam sakramente krštenja, krizme i pričesti. Pa na to sam se odlučio. Eto, dobio sam poziv, osjetio sam da sam dobio jedan poziv i ne znam, drago mi je i eto, baš jedan lipo se osjeća. Brojne su opasnosti koje prijete suvremenome čovjeku kako bi ušutkale radosnu vijest spasenja koju je čuo, primio i prihvatio. Stoga je nadbiskup pozvao katekumene da svoje osjećaje i razum neprekidno hrane vjerom, odnosno da im vjera prožima etički i moralni, obiteljski i radni odnos.
U tome će im zasigurno pomoći i molitveni susreti koji se nastavljaju za njih održavati u crkvi Gospod zdravlja u Splitu.